Dobar dan u vijestima Vinkovačke televizije. Kako je najavljeno, cijene naftnih derivata od ponoći su povećane. Tako se Eurosuper 95 na ININim benzinskim postajama sada prodaje po 10 kuna i 94 lipe, a Eurosuper BS 95 klas po 10,99. Time su cijene ININE dvije vrste Eurosupera 95 za 22 lipe po litri više od dosadašnjih, što je manje poskupljenje te vrste goriva nego li je to dopustilo Ministarstvo gospodarstva. Manje je poskupio i Eurosuper BS 98. Na razini maksimalno dopuštenog poskupljenja su dizelska goriva, čije su cijene od ponoći i na ININim benzinskim postajama više od 10 do 15 lipa po litri. Poskupjeli su i plavi dizel i lož ulje. Iako je dakle najprodavaniji Eurosuper 95 na benzinskim postajama uglavnom zadržan ispod 11 kuna, cijene goriva građane su danas još jedanput zabrinule. Sve je teže živjeti. A mi smo to očekivali da će biti ovo, tako. Vozim biciklo, pa stoga da me to ne interesira. Katastrofa, šta drugo da vam kažem. Nema tu puno šta za reći. Rezervoar, par sto kuna veći u odnosu na prije 5 godina, a plaća tu ista. Ništa se nije promijenilo. Premda obično počinje 21. ožujka, zbog prijestupne godine proljeće nam je već stiglo i to jutro su 6 sati i 14 minuta. A kako bi se povećala svijest o značaju očuvanja šuma od 1971. godine, prvi dan proljeća obilježava se Svjetski dan šuma, kojim se raznim aktivnostima ističe važnost šuma kao i njihova zaštita. Postavljanjem 20 kućica za ptice dupljašice na Starim Kunjevcima započele su tek neke od aktivnosti kojima će se obilježiti ovaj dan. Za održavanje šumskog ekosustava među brojnim ptičjim vrstama zadužene su ptice dupljašice, kojima su nametnici poput gusjenica osnovna prehrana. One su danas dobile novo stanište. Dakle, radi se praktički o umjetnim dupljama. Ptice dupljašice su jedne od najkorisnijih u šumi, a njima je, baš zato što su ovisne o dupljama, teže naći mjesto za gnježdjenje nego drugim pticama. I ove godine smo pokrenuli taj postupak izrade umjetnih duplja. Ovdje ćemo postaviti sada 3 samo pokazno, a postavljanje ćemo nastaviti čitav ovaj tjedan i idući na više lokacija u šumi. Do 23. ožujka u baranjskom mjestu Bilje u posjetu su djeca iz 6 europskih država: Njemačke, Turske, Francuske, Ujedinjenog Kraljevstva, Španjolske i Švedske. Svima njima cilj je na višednevnoj terenskoj nastavi upoznati kraj, običaje, kulturu i sve vrijednosti kojima se diče Slavonija i Baranja. Riječ je o projektu Comenius, koji je kandidiran na natječaj Europske unije i na kojem osnovna škola u Bilju prošla, a koja je ujedno i domaćin za 40 djece i njihovih učitelja. Pa cijeli ovaj tjedan je realizacija jednog projekta za edukaciju učenika i učitelja preko Agencije za europske programe i europske za mobilnosti, kao što je Comenius, koji je specijalizirani dio koji financira unapređenje i edukaciju osnovnog školstva putem razmjene učitelja i učenika. Sport. Većina utakmica 18. kola Max TV prve nogometne lige, svojevremeno odgođenih zbog snježnih neprilika, bit će odigrana sutra. Nogometaši Cibalije gostuju u Zaprešiću kod Intera i bit će im to prva prigoda za rezultatsko iskupljenje nakon neugodnog domaćeg poraza pretrpljenog prošle subote od Lučkog. Naravno da je nama u ovom trenutku nerešeno dobar rezultat, ostavljamo Inter na dobrih 5 bodova prednosti, imamo jedan mir pred gostovanje u Splitu. Mislim da i dalje ćemo igrati bez Rugaševića s obzirom na njegovu težinu ozljede. Možda ćemo ga imati za Split, ali Vitajić i Kolidić su se priključili jučer treningu i konkuriraju normalno za utakmicu. Još u vremenu, prvi dan proljeća, barem u našim krajevima, u znaku je pravog proljetnog vremena. Vedro je uz ugodnih 17 celzijevih stupnjeva. Sutra će biti pretežno sunčano, najniža temperatura ujutro od 3 do 8, tijekom dana uglavnom od 16 do 21 celzijev stupanj. Toliko u ovim vijestima. Sljedeće pripremamo za početak emisije Tu oko nas. Vidimo se oko 18 sati. Doviđenja.